Odlučila sam vas danas pustiti u našu kuću. Glavni dio kuće za mene je ova kuhinja. Htjeli smo i ovaj otvoreni prostor kao galeriju. Super stvar je što na kraju dana možete sve ubaciti unutra i ovako zatvoriti. Jedna soba je najveće i najljepše princeze na svijetu, Emi. Svi ovi ormarići su ugradbeni ormarići, napravljeni po mjeri. Ovo je naša glavna terasa, tu imamo da se osjećamo jako sretno i blagoslovljeno da možemo ovdje živjeti. To je plod jednog dugogodišnjeg rada, truda i mene i mog supruga. Današnji video je moj house tour, odnosno tour naše kuće. Odlučila sam vas danas pustiti u našu kuću i pokazati vam sve ono što me već mjesecima pitate i tražite na svakom videu kojeg objavim, a to je pokažite mi kuću, napravite house tour. Danas vam ispunjavam tu želju i radimo house tour, pa krenimo. Znači, tu ste ušli kroz glavni ulaz i sad se nalazimo u hodniku. Suprug i ja sa djecom smo se u ovu kuću selili prije neke 2 godine. Sami smo je projektirali zajedno sa arhitektom, naravno, ali u biti sve što vidite, znam da ćete me ovo puno pitati, pa vam odmah kažem, znači sve što u kući je bila naša zamisao, naša ideja, naše želje i nakon dugo godina seljakanja po podstanarstvu napokon smo u našem domu zauvijek, našoj kući snova, ne znam kako bi drugačije rekla. Tako da sve smo uredili i napravili onako kako smo mi htjeli i stvarno smo svime prezadovoljni. Odmah nakon ulaza u hodnik, tu je WC. Znači, ovo je WC donjeg kata za sve goste i za nas da koristimo tokom dana. Imamo tuš. Neću vam govoriti sve što vidite, ne vidite, u svakom slučaju to je WC donjeg kata. Sad se nalazimo u hodniku. Hej, pokazat ćemo našu kuću. Uvijek htjeli smo da hodnik bude velik, da imamo mjesta dovoljno za sve dječje, jakete, cipele i tako dalje. Imamo ovdje veliki ugradbeni ormar. Znači, veliki ugradbeni ormar, neću ga otvarat. Unutra su jakete, zimske, ljetne i sve ostalo, cipele i slično. Ovdje nam je gostinska soba, znači kad nam dođu neki gosti, kao što su rođaci iz Nizozemske, tu mogu spavati, baka, djeda i ostali. I ono, tu nam je printer i autosjedalice. Ok, djeco, idemo dalje. Mama! Idemo dalje. I sad ulazimo u glavni dio kuće. Glavni dio kuće za mene je ova kuhinja. Znači, u ovoj kuhinji provodim većinu vremena. Imamo veliki otok sa sjedalicama, barskim sjedalicama, tu nam je... Da možemo jest. Sve ono, da možemo jest. Sve ono što je na kuhinji treba biti. Ako vas to posebno interesira, komentirajte mi dole, mogu napraviti zaseban video kao kitchen tour, gdje što se nalazi i... Ali, evo, čisto, ovo je naš ugradbeni frižider. Frižider. I dolje zamrzivač lijevo i desno. Ovo je naša ostava kuhinska, o kuhinskoj ostavi sam već napravila jedan video, tako da ću vam tu negdje gore ostaviti link na taj video da sad ne pokazujem, unutra je veliki nered, ali to je naša kuhinska ostava. Vrata su nam, znam da ćete me pitati, vrata nam je napravio stolar prema ideji koju sam našla na Pinterestu, a kuhinja je iz lesnine. Iz kuhinje se može ući u moju drugu najdražu prostoriju ovoj kući, a to je praona. Znači, ovdje provodim onu barem 1/4 dana, perem, sušim robu, slažem robu, neću reći da peglam, ne peglam, ali dobro. I djeca, ovamo dalje, znači tu je praona. Okay. Nakon kuhinja, ovo je naša blagavona, stolar nam je napravio ovaj drveni stol po našoj mjeri. I sada smo nakon nekog vremena shvatili da nam treba još veći stol, ali okej.
Poslije ćemo pokazati što imamo ispred. Tu ovdje privremeno imamo jednu košaru kao ležaj za Anuka da spava dole i ovaj boks za igranje. Inače ovaj boks iz IKEA, ali ne iz Hrvatske IKEA nego iz Nizozemske jer u Hrvatskoj ga nisu imali pa su nam ga doslovno u kuferu donijeli svekar i svekrva. Znači sada smo u našem boravku. U boravku imamo veliku garnituru kutnu koju smo uzeli u Lesnini. Ovaj smo mali kao stolić, tabure napravili po narudžbi. Imamo veliki... Znači ono što je nama najbitnije bilo vezano za naš dnevni boravak, osim da bude velik prostran jer smo znali da ćemo imati puno djece, htjeli smo i ovaj otvoreni prostor kao galeriju koja gleda gore na gornji kat, što ćete vidjeti kasnije. Tu par stvari, ne znam što bi vas mogla interesirati. Ova čitava komoda je napravljena po mjeri isto jer jednostavno prostor je jednostavno prevelik da smo tu mogli staviti nešto kupovno, tako da smo to otprilike sam treba tako zamislila sebi u glavi i to smo isto dali da nam se napravi. Ove ljestve ukrasne su iz firme Gnjezdo, ja mislim. TV, klasika i onda naš predivni kamin. On je na, znači ovo je lažno drvo, on je u biti na plin. I ono, oko njega smo se jako puno pomučili, ali sad napokon funkcionira. I ova predivna fotelja, love seat. Ova predivna fotelja, odnosno love seat je iz Kare dizajna. Ono što je meni najdraže za ovu prostoriju je da u njoj ima jako puno svjetla, ima dovoljno mjesta za svih nas, kad svi želimo sjest na kauč, gledat TV, jednostavno se odmorit, ne moramo se gurati jedni s druge, iako na kraju dana to bude ipak tako, svi žele mjesto kraj mame ili tate. Ovo je nešto isto što mi je jako drago što sam zamislila doslovno dok smo projektirali kuću, da želim imati jedan dio kući koji će biti nekakva kao galerija. Tako da smo tu stavili police, one su iz IKEA, isto su ovi okviri iz IKEA i tu smo pomalo počeli raditi nekakav kolaž naše obitelji. Za sada su tu neke slike s našeg vjenčanja i Belinog krštenja, pa planiram to malo pomalo nadopuniti. Ovdje imamo dječju igraonicu, znači za sada, dok su djeca još uvijek mala, tu imamo carstvo za njih, od igračaka, knjiga. Tu je sve što njima treba da se zabave, igračke, knjige, kostimi. Super mi je ova zidna tapeta koja je kao nekakva džungla, daje nekakav ono veseli osjećaj toj igraonici. I super stvar je što na kraju dana možete sve ubaciti unutra i ovako zatvoriti. Ok, naravno djeca onda idu spavati i tu sve možemo čitav nered spremiti u igraonicu i maknuti nered iz dnevnog boravka da ga ne vidimo. Ovdje imamo jednu komodu. Ogledalo je iz IKEA, komoda je sa Vibre stranice i ne znam što bi vam više rekla o tome. Jedan lijep izgodni kutak. I ovo su naše skale koje vode prema gore. Odlučili smo napraviti drvena gazišta, inače su svi podovi isto drveni. To je vjerojatno detalj koji bi možda promijenila kad bi ponovo sve radila, jer drveni podovi i ovi konkretno koje mi imamo su uljeni, nisu lakirani i jako su osjetljivi. Predivni su i volim ih, ali uz djecu ne znam. Morat ćemo nekako sljedećih 5-10 godina preživjeti. Isto tako su i gazišta, znači drvena. I možemo gore. Dokle moja bata? Ok, sad smo došli na galeriju. Ovo je jedan prostor koji ćemo pretpostavljam koristiti malo više kad djeca porastu. Jer sada ne volim da idu gore bez nekakvog mog nadzora. Ove stolice, ove fotelje su isto iz IKEA kao i ovaj stol. Tamo možemo staviti kavu. Da možemo malo sjest, da možemo čitati. Ovaj prostor smo zamislili kao nekakav dio gdje ćemo se relaksirati, čitajući knjige, priče i slično.
za sada ga ne koristimo toliko puno, jer kao što sam rekla, ne volim pustiti djecu samu gore ako nisu pod mojim nadzorom, posebno ne Belu, a Jana i Emi naravno da mogu. Ali ovo je jedan prostor koji ja onako zamišljam kao nekakav zen prostor u kojem ja ispijam kavu i čitam knjigu. Znači, sad možete vidjeti kakav je pogled prema dole. Aha. I sada idemo prema prostoru gdje su naše spavače sobe. Ajmo prvo vidjeti Janovu sobu. Janova soba, prava soba jednog velikog dječaka. On tu ima sprave za vježbanje i sve što njemu treba za igranje. Bravo. Vidi. Bravo, ja. Idemo sad. Nećemo puno pokazivati Eminu sobu, to ste već vidjeli, tako da samo na brzinu. Jedna soba je najveća i najljepša princeza na svijetu, Emi. Tada, Emi ima krevet od princeze, make-up stol za princeze i ormar za princeze. Ha? Ok? Ovdje je Belina soba, ok, cure su se očigledno igrale. Ovo je trenutno Belina soba, ali uskoro će postati Janina, znači to je njezin krevetić već, samo što u njemu još uvijek ne spava, još uvijek je u koljevci. Tako da će se jako brzo Ana tu pridružiti Beli. Bela spava u ovom drugom krevetu za princeze. I što sam htjela pokazati, cure svojim sobama imaju ovog gleda normare. Koji imaju ovog gleda. Tako da tu imamo prostor za vješanje, police, ladice. Da, za ljeti, za zimu i za sve. Inače, više sam vam ove ormare pokazala u jednom od svojih prethodnih videa, tako da vam i taj link tu negdje gore mogu ostaviti da vidite kako konkretno ti ormari izgledaju, kako ih ja inače organiziram. Da ću ga i naučala. A sad idemo vidjeti kupaonice i glavnu spavaču sobu. I nakon što ste vidjeli Belinu sobu, ovdje u ovom hodniku imamo jedan veliki ugradbeni ormar. U taj ugradbeni ormar idu sve one stvari koje ne znam gdje bismo stavili. Znači, ugradbeni ormar. Ovdje sam zamislila nekakvu galeriju četvero djece, tako da tu još moram razviti slike njih četvero. To već planiram jako dugo vremena i još nisam napravila. Došli smo do druge kupaonice, ovo je dječja kupaonica. Znači, njima da se olakša imamo ove klupice na koje se oni mogu popet, prat zube i sve što trebaju. Znači, sve što njima treba, imamo kadu, imamo tuš kabinu. Sve tuš kabine su nam ono walk-in, tako da je to super. Zašto da počinja? I dobrodošli u moj sob. To ste već puno puta vidjeli. Ovo je zamišljeno kao radni prostor koji se trenutno ne koristi, ali eto, možda u budućnosti ga budem ja koristila. I to je nekakva moja biblioteka sa mojim knjigama koje trenutno ne čitam. Torice. Ovo je Anina koljevka. Bela. Naš krevet. Kojeg su očigledno djeca iskoristila. Što se tiče našeg ormara, ponovo imam već snimljen video sa svim što ormaru ima i kako sam ga organizirala. Tu ću vam negdje ostaviti link na njega, tako da možete pogledati. Nećemo sad kroz to detaljno prolaziti. Ali da, to je to je walk-in ormar. To je walk-in ormar, na ovoj strani su moje stvari, na drugoj strani su muževe stvari i to je to. Kažem, link vam je tu pa ako vas detaljnije zanima možete vidjeti. Ana je za sada u ovoj koljevci, ona će jako, jako brzo prerasti, tako kao što sam rekla, pridružit će se Beli u Belinoj sobi, ali za sada je tu sa nama. I ovdje još imamo malo Aninih stvari i našu glavnu kupaonu. Ne znam što bi vas moglo interesirati, možda vas interesira gdje smo kupili sve pločice. Sve pločice u svim kupaonicama su kupljene u Ferroterma. Znači sve sanitarije, pločice i slično, znači sve iz Ferroterma. Sve ove ormarići su ugradbeni ormarići, napravljeni po mjeri. Ogledala su ovo konkretno sa Vibre stranice. Ona dječja ogledala, dječje sobi su iz IKEA. Mi imamo u našoj kupaonici mi imamo samo tuš, znači dovoljna nam je u kući jedna kada, pa ako se poželimo kupati idemo u dječju kupaonicu, a ovdje imamo walk-in tuš. Eto ga. Znam da ćete me pitati, jer često dobivam takva pitanja, je odakle su tapeti.
Neki tapeti su sa stranice Vivre, neki su sa carpetvista.com stranice. Ponovo ovdje sam zamislila nekakvu galericu s fotografija sa vjenčanja, ali eto, i to čeka da razvijem. Noćni armarići su isto sa Vivre stranice, a ovo su IKEA svjetla. I naravno, ako imate bilo kakvo drugo pitanje, dole postavite u komentaru ako vas nešto interesira. Ja sam se potrudila reći vam otprilike odakle što. Sva vrata su rađena po narudžbi, znači stolar nam ih je napravio. Eto ga, ja mislim da smo vam sve pokazali, nijedna prostorija mi nije preostala. Dvorište vam neću sad pokazivati jer bi video bio stvarno predug, ali pokazat ću vam glavnu terasu koja je dole ispred blagavaone. Pa možemo se vratiti dole za kraj. Ovdje iz blagavaone se izlazi na glavnu terasu. Ok, imamo našu macu. Naša maca svaki put kad otvorimo vrata, želi ući, želi jest. Očekuje hranu svako 5 minuta u danu. Ovo je naša glavna terasa, tu imamo roštilj na plin, imamo ovaj set stol i stolice za vanjsko blagovanje i imamo ovu kutnu garnituru za uživanje u pogledu i vanjskom druženju. Ove ljulje kao i ova garnitura su kupljene u Lesnine. Ove predivno cvijeće sam dobila za rođendan od svoje prijateljice. I ovdje najviše vremena provodimo u proljeće i jesen i preko ljeta, na večer i ujutro, preko dana je naravno malo prevruće. Nakon nekog vremena promišljanja da li da snimim ovaj video ili ne, odlučila sam da ipak hoću, jer ovo je kuća s kojom smo ponosni i osjećamo se jako blagoslovljeno da tu možemo živjeti i odgajati svoju obitelj, svoje četvero djece. Imamo predivnu okućnicu u kojoj se oni mogu igrati, imamo u kući dovoljno prostora za njih i za nas. Ono što sam htjela reći je da se osjećamo jako sretno i blagoslovljeno da možemo ovdje živjeti. To je plod jednog dugogodišnjeg rada, truda i mene i mog supruga. Jako smo sretni što ovdje možemo odgajati svoju djecu. Ovo je jedna mirna zajednica, malo mjesto izvan Splita i ne bismo htjeli živjeti apsolutno nigdje drugo nego ovdje, uključujući i Nizozemsku. I to je ono još jedno često pitanje koje nas pitate, zašto ne živimo u Nizozemskoj, jer tu nam je obitelj, tu nam je posao i tu je naš dom. Eto ga, hvala vam još jednom na gledanju, nadam se da vam se video svidio, ako vam se svidio kliknite like i pretplatite se na kanal i vidimo se u sljedećem videu. Bok!